Završavajući dvodnevnu zvaničnu posjetu Srbiji, predsjednik Skupštine Crne Gore Ranko Krivokapić je u petak 12. jula 2013. godine obišao crnogorsku zajednicu u Lovćencu. Pored biste Petra II. Petrovića Njegoša na platovu ispred Crnogorskog kulturnog centra uz himnu krstaša sa crnogorskim zastavom i aplauzom, Krivokapića su dočekali brojni građani. Dobrodošao u Lovćenac, gdje se misli i zbori crnogorski. Velika nam je čast što je danas sa nama predsjednik Skupštine Crne Gore, gospodin Ranko Krivokapić. Vi dobro znate kako je bilo teško praviti u velikom svijetu, među velikim silama malu, ali i vječnu Crnu Goru. Ali kako smo gubili ljudi u ratovima, izgubili smo ih i poslije rata. I vi ste krenuli široko od Crne Gore, došli u novi dom, u novu sredinu, za boljim životom i tu ostali da gradite dom, a da čuvate rod. I sačuvali ste taj svoj crnogorski rod, to svoje ime, to svoje postojanje i onaj se dio Crne Gore koji jasno pokazuje koliko je jaka naša krv. Kad kažem krv nije voda, niđe to tako snažno ne kažu kao u Crnoj Gori, to se osjeća u svakom našem susretu. I u Beogradu, i u Lovćencu, i širom Srbije mi osjetimo da i kad je bilo teško, našli ste načina da sačuvate i svoje ime, svoju čast i crnogorsko trajanje. Doći među vas uvijek višak emocija i teško je reći ono što bi se trebalo vama reći. Ta zahvalnost da znate što je trajati u vremenu i prostoru. Došli ste u zajednicu, u mali Iđoš, među svijet koji vas je primio, koji vas je sada čuva, koji vas sada pomaže i razumije kako je malom narodu u velikom svijetu. Crna Gora u svojoj muci, u svojoj jadu često je zaboravljala one koji je najstrastvenije vole. I gdje god sam bio po svijetu, uvijek sam osjetio da naši iseljenici najstrastvenije vole Crnu Goru. U onim zlim vremenima, kada nije lako bilo biti Crnogorac ni u Crnoj Gori, mi smo odlazili u širok svijet i dolazili ovdje da dobijemo taj snažni poticaj da Crna Gora se vrati sebi, da vrati svoje ime, dostojanstvo i da se pita u svojoj kući. I vratili smo to od 2006. da se pitamo u svojoj kući, da upravljamo svojim životima i sada je došlo vrijeme da se okrenemo i vama, na koji smo, budimo otvoreni i iskreni, nismo obraćali na pravi način pažnju i brigu države Crne Gore, čak i u onom dobrom periodu za Crnu Goru od 45. do 90. godine, kada je moglo toga i više da se uradi na ovim prostorima, se sačuva i ime i slava crnogorska. Sada ste građani Srbije posvećeni zemlju u kojoj živite, ali to ne znači da nemate pravo punim imenom i prezimenom da budete Crnogorci i Crnogorke i da taj tim identitetu doprinosite i Vojvodini, Srbiji, zemlji u kojoj živite. Oh!
Tom prilikom je posjetio Crnogorski kulturni centar, gdje su sjedište udruženja Crnogoraca Srbije Krstaš i Crnogorsko kulturno-prosvjetnog društva Princeza Ksenija. Nakon sastanka održanog u prostorijama udruženja Crnogoraca Srbije Krstaš sa delegacijom Crnogorske zajednice u Srbiji koju je predvodio Nenad Stevović, predsjednik Krvokapić se obratio okupljenim građanima. Radit ćemo nešto po tehničkim u smislu procedura, restituciji i svega ostaloga. I uzao sam tu obavezu da sam provjerio da će to lično dogovara, restitucije zemlje, svega onoga što je još uvijek u pravnim sporovima. Ali za svega, bitno je da ovo što radi Krstaš stvara i treću generaciju Crnogoraca u Srbiji, svjesno odakle su, što su i što im daje sigurnost za život da pripadaju jednom malom narodu, narodu koji traje najstabilnije na Balkanu. Jedino smo mi imali državu skoro od 1 godina bez prekida. Jedino mi, a najmanji smo vrijedni. Svi ostali su bili ili pod jednom ili pod drugom imperiju. Mi nijesmo. Mi smo imali i kad su sve druge bilo gašene. I to pokazuje našu snagu da trajemo i naše pravo da trajemo i ovo vremenu na slavu predaka, ali mnogo važnije od toga čak. Na čast i sigurnost koji smo porinjeti na naše potomke, da sa njim osjećaj život ide u život, a to je ponavljam. Često zaboravljamo kako je važno u život ići sa jasnim identitetom, kulturnim, nacionalnim, ali iz toga izlazi i u to uvire lični identitet. Svakako, kuća parlamenta je otvorena i za mnogo manje zaslužne od vas. Krstaš je sasvim sigurno zaslužan, vrlo zaslužan, prepoznat u Crnoj Gori, prepoznat u Srbiji. Pokušat ćemo da ojačamo tu crnogorsku lipu koju sam rekao, na nama je da odlučujete, na nama je samo da pomažemo. Na nama je da odlučujete, na nama je da pomažemo. Da crnogorsko ime, crnogorsko trajanje u Srbiji bude na slavu Crne Gore, na pomoć Srbiji. I rekao sam, duboko vjerujem da Srbiji trebaju crnogorci u Srbiji, ne da ne stanu, nego da budu tu, da im pomognu u teškim izazovima koji će vas da biti. Mislim da sam, da je Srbija slušala crnogorci iz Crne Gore, crnogorci iz Crne Gore, a ne one udvorice i one druge koji su dolazili, bilo bi bolje. Ne bi bila da se vraća i sada sam stranputica i da izgubi dvije decenije u pomoćnim politikama, tako reći, koje se je skupo koštalo. Da sam slušao nas koji smo tada pričali kao prijatelji, a ne udvorice, ne bi bilo ovoliko zla koje se desilo među vremenom. Ali tu smo gdje naša, došlo smo na naše, sad je bitno da iz toga pravimo zajednicu najprodutiju u Crnoj Gori, bi ona nevjerojatno najsakrivenija i najveća. Jer brojevi su tamo takvi, ali potrebno je da ih vi sa jasnim, ovdje vi sa identitetom okuražite, obodrite, jer propušteno je. Ako nas je bilo 139.091, a sad neću da kažem brojne, mukno to moram da kažem kao broj, jer iza njega ne stoji fakat. Mislim da se treba vratiti na realnost, da oni koji jesu Crnogorci, to se treba slobodno da kažu u Srbiji, da više straha nema, da je to na ponos i njih i Srbije ponavljamo. I njih i Srbije na tome ćemo raditi i obećavam da ću sa Krajom Dačićem, koji će u Srbiju biti u Crnoj Gori, u susjed tome ćemo gledati sastanak sa Krstašem, biti vrlo snažan u manifestaciji vaših demokratskih i opravdanih zahtjeva. Tvrdim da je otvoren za takve dogovore u interesu Srbije. Sasvim sigurno. Hvala još jednom na svemu što činite. Znam da je bilo ne teških vremena, da je teško bilo biti na Crnoj Gori, Crnoj Gori, kamoli ovdje, ali neka vas čini ponosno da ste vi izvojevali jednu veliku bitku. Da ste opustali, dokazali se i sada je vrijeme pune satisfakcije za vaše napore i čast koja vam pripada. Još jedan put izražavam veliko zadovoljstvo što je predsjednik Skupštine danas kod nas, pored predsjednika države, gospodina Vukanovića, koji se posjetio 2009. godine, kada sad smo imali čast da nas posjeti gospodin Krvokapić, predsjednik Skupštine. Nadamo se da ćemo dočekati da premijer Crne Gore nas posjeti i onda će to biti jasna poruka koju šalje država Crna Gora, da Crnogorce u Srbiji podržava i da će se okrenuti u rješavanju njihovih problema, ne samo u Lovćencu, nego u čitavoj Srbiji, jer disperzija naseljavanja Crnogoraca je takva da samo po posljednjem popisu iz 2011. samo u dvije opštine u Srbiji nema građana Srbije koji su deklarisali kao Crnogorci. Ali opet ovaj kraj u Vojvodini, ove tri spojene geografski naslonjene opštine, Mali Iđoš, Vrbas i Kula,
u njoj živi najviše deklarisanih pripadnika crnogorske zajednice, a u Ovčinac je opet na neki način i personifikacija crnogorske zajednice u Srbiji. Dragom gostu je uručen i skroman poklon, komplet knjiga crnogorskih autora koji žive u Srbiji, a na kraju svog kratkog boravka u Lovćencu, predsjednik Skupštine Crne Gore se zadržao u neformalnom i prijateljskom razgovoru sa mještanima Lovćenca i članovima crnogorske zajednice pristiglih iz drugih krajeva, Vojvodine i Srbije. Srećna bila svima Crna Goro, razili su barjake krstaši, živi bili vitezovi naši. Neka živi crnogorsko ime, da potomstvo ponosi se njih.